Poštovano gledateljstvo, evo još jedna inicijativa Željke Markić, još jedan referendum. Pogledajmo o čemu je točno riječ. Dobar dan, gospođo. Evo samo jedno kratko pitanje. Radimo referendum. Kako zaštititi... Ne slikamo, snimamo. Kako zaštititi hrvatskog čovjeka od političara? Znači, referendum je da ih istrijebimo i da stavimo na neki otok, goli otok. Pa da li bi dali potpis za istrebljenje političara da oni kao takvi više ne postoje? Ne bi se upuštala to. Vašim potpisom osigurat ćemo da javna rasvjeta svijetli na 20% snage baterije koju proizvodi ista. Znači, s time ćemo uštediti značajan novac za Republiku Hrvatsku. Znači, 20% rasvjete koja se upali po noći iz obnovljivih izvora energije ćemo smanjiti potrošnju istih tih ugljikohidrata na području cijele Republike Hrvatske. Da, ma ne bi. A samo ako bi nam dali potpis, nećemo reći da ste to vi. Aha, dobro, ću. Evo, ako možete samo dati svoj potpis, to je nova inicijativa 396. Željke Markić, ime i prezime, ime susjeda, prvog koje vam je, i broj noge te vašu veličinu. Evo, ako možete, gospođo. Ne, gospođo, nemojte bježati, zvaću policiju. Ne, zvaću... Upravo idem sada. Na policiju idete, da. Ićemo skupa na policiju pa ćemo reći kako ste me... Nema problema. Ali što ne želite da smanjimo rezolutnost energije... Ovako je mrak. I ovako je preslabo svjetlo. Ali gospođo, mrak bi vam trebao odgovarati, jer se niš ne vidi. Pa da. Ali odite, molim vas, samo jedan potpis iš dat. Molim vas, gospođo, dajte, nemojte me, gospođo. Pa to je za obnovljive izvore energije, funkcionalnost i probavnost ugljikohidrata na rasvjeti. Ma to je strašno.